U razgovoru sa sindikatima, a ti razgovori u kontinuitetu traju prethodnu godinu, godinu i pol, i intenzivirali su se poslije ovih dešavanja prije 15 dana, mi smo zajednički zaključili da bi bilo dobro organizovati jednu ovakvu tematsku sjednicu sa ciljem da se prvi put sa govornice općinskog vijeća kaže nešto više o ovim problemima, sa ciljem da se pozovu predstavnici nadležnih institucija odgovornih za rješavanje ovih problema i sa ciljem da pomaknemo stvari sa mrtve tačke. Ja sam u svom uvodnom obraćanju rekla da mi ne možemo i da je iluzorno očekivati da ćemo donijeti zaključke koji će nekog na nešto natjerati. Nemamo mi tu težinu. Mi smo općinsko vijeće i nemamo težinu da naredimo, naložimo ili damo bilo kakav drugi vid naloga nijednoj od ovih institucija koje su nadležne za procese privatizacije, za uvezivanje radnog staža, za obezbjeđenje zdravstvenog osiguranja, za procese koji se treba da vode pred tužilaštvom i pred sudovima, nismo nadležni. U tom kontekstu služba općinskog vijeća i općinsko pravobranilaštvo su u saradnji sa predstavnicima sindikata napravili jedan draft zaključaka koji su vam dostavljeni ovdje na klupe. Zbog čega su dostavljeni ovdje na klupe? Pa zato što se to radilo u ovoj sedmici, što se nije radilo prije, što svi znate kako smo ubrzano sve ovo radili i što je bilo jednostavno, znači, nemoguće da se to dostavi na neki način ranije, ali vi svakako imate danas mogućnost i pozivam vas da date doprinos, da predložite nove zaključke. Evo, ja sam pažljivo slušajući sve ono što su naši gosti izlagali, zabilježila nekoliko novih zaključaka i ja ću ih sad predložiti da i njih možda usvojimo. Ja ću pročitati prijedlog ovih zaključaka i daću mala pojašnjenja. Prvi zaključak. Općinsko vijeće upućuje zahtjev i inicijativu Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, Vladi Zeničko-Dobojskog kantona i Kantonalnom zavodu za zdravstveno osiguranje da iznađu način i sredstva da obezbijede obaveznu zdravstvenu zaštitu za sve radnike sa područja općine Visoko koji u ovom trenutku istu ne ostvaruju zbog nemogućnosti privrednih subjekata da u obaveznom roku redovno plaćaju doprinose iz i na plaću. Nosilac aktivnosti 3 pobrane institucije, rok odmah. Zbog čega? Svi oni koji poznaju zakon o doprinosima znaju da se doprinosi iz i na plaća po osnovu zdravstvenog osiguranja plaćaju upravo u zavod, na račun Zavoda za zdravstveno osiguranje. Da je Zavod za zdravstveno osiguranje kantonalni i da njime na direktan način upravlja imenovanjem direktora nadzornog odbora i ostalih tijela Vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Pa koja je druga adresa od koje mi možemo tražiti da reaguje? Ako imamo neku drugu adresu, ako mi imamo novac da mi nešto uradimo, evo, ja predlažem da to uradimo. Samo još jednu informaciju ću reći. Direktor iz pristojnosti, direktor agencije administrativne, kantonalne administrativne službe, kako se sad zove, za PIO u Zenci, nije iznio podatak. 15 miliona su dugovanja visočkih preduzeća po osnovu PIO u ovom trenutku. Imamo mi možda 15 miliona pa da ih uplatimo, pa da poravnamo, pa da riješimo sve te probleme. Ili ima li neko drugi? Mi znamo da nema. Ali ovo su, vjerujte, jedine institucije od kojih možemo tražiti odgovore. Ili da mi to uradimo ako možemo, ako smo dovoljno snažni i ako je to naše ovlaštenje i naša odgovornost. Drugi zaključak. Općinsko vijeće upućuje zahtjev i inicijativu Parlamentu Federacije, Vladi Federacije, Vladi Kantona, Federalnoj agenciji za privatizaciju i Kantonalnoj agenciji za privatizaciju za poduzimanje aktivnosti na reviziji svih neuspješnih privatizacija preduzeća sa područja općine Visoko, okončanje započetih procesa privatizacije i donošenje zakona o reviziji privatizacije,
Ja ću ispraviti ovaj zaključak u ovom zadnjem dijelu. Zakon o reviziji privatizacije, kako nas je gospodin Talić upoznao, nija tu informaciju nisam imala, imamo, ali nemamo agenciju za vođenje poslova revizije privatizacije. Znači, ovaj zaključak ispravljamo ne donošenje zakona o reviziji privatizacije, nego osnivanje agencije za reviziju privatizacije. Čija je to nadležnost? Može li općinsko vijeće osnovati federalnu agenciju za reviziju? Ne može. To radi vlada federacije i parlament i od njih to tražimo da to urade odmah. Treći zaključak, općinsko vijeće upućuje sugestiju kantonalnom tužilaštvu u Zenci, kantonalnom sudu u Zenci i općinskom sudu u Visokom za prioritetno procesuiranje svih osoba protiv kojih su podnesene krivične prijave za privredni kriminal, a po pitanju privatizacije preduzeća sa područja općine Visoko. Znači, kad bi sad ovdje sindikalci izašli i rekli imenom i prezimenom Amra Babić i Babić Amra su odgovorne, to ništa ne znači. Neko mora podnijeti prijavu. Pozivam sve one koji imaju osnove za pokretanje ovakvih postupaka da podnesu tužilaštvu prijave anonimne ili sa imenom i prezimenom i onda ćemo tražiti procesuiranje tih predmeta. Ono što je općina imala jeste samo jedan predmet dostavljen od sindikata Viteksa i to je ovaj broj TU i kako su već nazvali, to je taj predmet, samo za njega ja znam kao općinska načelnica jer mi je sindikat Viteksa dostavio tu informaciju. Za ostale predmete ne znamo. Znači, mislim da je i ovo zaključak koji je prihvatljiv. Četvrti zaključak. Općinsko vijeće upućuje zahtjev i inicijativu Vladi federacije, Vladi kantona, Federalnom zavodu za PIO, Federalnom ministarstvu financija, kantonalni porezni ured, Zenica, za iznalaženje načina i sredstava za uvezivanje radnog staža za radnike preduzeća u većinskom državnom kantonalnom vlasništvu, prioritetno za radnike koji su ispunili uslove za penzionisanje. Zašto su ovo adrese? Pa evo, čuli ste iz Federalnog zavoda za zapošljavanje i iz Kantonalnog zavoda za zapošljavanje su nam objasnili da su imali takva sredstva i da je od 5 miliona raspoređenih za kanton 3 miliona došlo u Visoko. Jesam dobro ja zapamtila? 2 miliona došlo u Visoko. Znači, to su adrese. Nek pronađu nova sredstva za iste namjene ili nek predlože neki drugi način. Od koga mi nešto možemo drugačije tražiti i zahtijevati? Pa samo od onih čija je tu odgovornost i nadležnost. Sljedeći zaključak, općinsko vijeće upućuje zahtjev i inicijativu Vladi federacije, Skupštini Vlade kantona, Federalnoj agenciji za privatizaciju i Kantonalnoj agenciji za privatizaciju pod A. za iznalaženje načina i sredstava za isplatu zaostalih primanja radnika u preduzećima koja su privatizirana ili djelomično privatizirana, pod B, da se inicira i otpočne postupak izmjene zakona o izvršnom postupku Federacije BiH u dijelu koji se odnosi na prodaju imovine, a tiče se izmjena člana 131 zakona o izvršnom postupku. O čemu je ovdje riječ? Pa treba nastaviti aktivnosti na privatizaciji, završiti ih, okončati i iz tih sredstava obezbijediti plate i doprinose za te radnike. Ne postoji drugi način. Nema ga. To je jedini način. Znači, tražimo od nadležnih institucija da nastave ove procese privatizacije, da ih ubrzaju, da otklone administrativne barijere. Čuli smo kakve se sve administrativne barijere pojavljuju i ovo je prava i jedina adresa. Zašto izmjene zakona o izvršnom postupku? Pa evo, čuli ste. Ko pokrene sudska izvršenja na imovini preduzeća? Nažalost, radnici. Radnici traže svoja prava, traže svoje plate, svoje doprinose, tuže preduzeća i onda kad dođe do izvršnog postupka, to više niko ne može zaustaviti. Mi imamo slučaj sa zgradom Megaplexa, čini mi se da se tako zove, Viteksovog, gdje su radnici dali punomoć advokatu da ih tuži i da proda imovinu kako bi se oni naplatili. I u jednom trenutku advokat je odstupio od dogovora sa radnicima i za iznos za koji radnici smatraju da je malo, dopustio prodaju te imovine i sad imamo procese po tom pitanju, nezadovoljstvo radnika itd. itd. Znači, mi tražimo ovdje izmjene zakona o izvršnom postupku da se ne može dozvoliti u bescijenje prodaja imovine. Ne može se dozvoliti da na trećoj prodaji se nešto proda za marku. E to je
To je ovaj član ovog zakona koji tražimo da se mijenja. Ko je donio zakon? Parlament federacije. Koga može mijenjati? Parlament federacije. Općinsko, malo općinsko vijeće, općine visoko, samo može tražiti od parlamenta, od vlade, da on to uradi. Ništa drugo ne možemo u ovom trenutku. Sljedeći zaključak, općinsko vijeće upućuje zahtjev i inicijativu vlade federacije i vlade kantona za hitno poduzmanje aktivnosti u smislu donošenja zakona koji će omogućiti pokretanje proizvodnje i dovođenje novih investitora u privredu, a u cilju otvaranja novih radnih mjesta.